Pozdrav i našim gostima u sabornici. Dakle, u zemlji u kojoj se milijuni eura troše na softvere koji poslije ne budu u funkciji ili ako su i u funkciji zapravo su nefunkcionalni, nisu na korist građanima već služe kao opravdanje za prebacivanje novaca podobnim tvrtkama s jednim zaposlenim i nikakvim poslovnim rezultatima do sada. U zemlji u kojoj ministar gospodarstva i održivog razvoja na pitanje koju je tvrtku njegovo ministarstvo angažiralo na poslu popisivanja cijena trgovačkih lanaca za sada već slavnu web stranicu praćenja cijena u maloprodaji odgovara to je u potpunosti nebitno. Dakle, nebitno je tko troši javan novac u zemlji u kojoj građani kao prvi najznačajniji problem ističu korupciju, a nebitno je valjda stoga što ta ista tvrtka pod izvidima državnog odvjetništva jer su htjeli falsificiranjima zavidati HNB. Dakle, u takvoj zemlji nakon evo aktualnog sata na kojem po običaju predsjednik Vlade ne odgovara na pitanja čini se kako je govoriti o umjetnoj inteligenciji potpuno iluzorno, kao govoriti u vjetar, ali evo ipak ću to učiniti jer razvoj umjetne inteligencije neće čekati. 21. je stoljeće, živimo u doba u kojem je tehnologija i umjetna inteligencija postala sastavni dio našeg svakodnevnog života, ne samo da su prisutni u našim domovima i uređajima već se koriste i u poslovanju, zdravstvu, obrazovanju i drugim društvenim područjima. Ono što se svi pitamo je kakva bi bila primjena umjetne inteligencije u upravljanju državom. Hoće li nam neki ChatGPT zamijeniti nezamjenjivog Plenkovića? Što točno znači umjetna inteligencija? Umjetna inteligencija se odnosi na računalni sustav koji je sposoban razumjeti, naučiti, planirati, razgovarati i obavljati zadatke koji zahtijevaju ljudsko znanje i sposobnosti. A upravo je ta sposobnost stroja da nauči i prilagodi se novim situacijama jedna od ključnih prednosti umjetne inteligencije. Uloga umjetne inteligencije u upravljanju državom može biti vrlo značajna. Jedan od glavnih izazova s kojima se suočavaju državni dužnosnici je povećanje učinkovitosti, brzine donošenja odluka, a upravo umjetna inteligencija može pomoći u tome da se prikupi, obradi i analizira velike količine podataka što omogućuje donošenje informiranih odluka na temelju objektivnih činjenica. Pri tome treba imati na umu da se umjetna inteligencija ne smije koristiti kao zamjena za ljudske odluke, umjesto toga trebala bi se koristiti kao alat koji će pomoći ljudima da donose informirane odluke koje će imati pozitivan utjecaj na društvo i državu. Primjeri primjene umjetne inteligencije su npr. poboljšanje zdravstvenog sustava, umjetna inteligencija se može koristiti za praćenje trendova i zdravlja stanovništva i otkrivanje uzroka koji ukazuju na epidemije ili bolesti. Može se koristiti za identificiranje pacijenata sa visokim rizikom za različite bolesti i pružanje ciljanog liječenja. Sigurnost, umjetna inteligencija se može koristiti za analizu velikih količina podataka iz različitih izvora kako bi se identificirali potencijalni teroristički napadi, prepoznale sumnjive transakcije na internetu ili drugi oblici prijetnji što pomaže kasnije da vladine agencije mogu reagirati brzo i učinkovito kako bi spriječile sigurnosne prijetnje. Ili na primjer u ekologiji, umjetna inteligencija može se koristiti za praćenje kvalitete zraka, vode i tla te za praćenje klimatskih promjena. Može se koristiti za predviđanje prirodnih katastrofa i upravljanje krizama. Poboljšanje gospodarstva, umjetna inteligencija se može koristiti za analizu tržišta, predviđanje trendova što pomaže u planiranju gospodarske politike. Može se koristiti za poboljšanje učinkovitosti poslovanja i smanjenje troškova u javnom sektoru. Međutim, primjena umjetne inteligencije u upravljanju državom također ima i svoje izazove i rizike koje treba uzeti u obzir. Na primjer, jedna od mogućih opasnosti je diskriminacija. Algoritmi umjetne inteligencije mogu biti pristrani prema određenim skupinama ljudi što može dovesti do nepravednih odluka i diskriminacije. To se može dogoditi ako su algoritmi obučeni na nebalansiranom skupu podataka ili ako postoji nedostatak nadzora nad načinom na koji se algoritmi primjenjuju. Uglavnom, dok svijet ide velikim koracima naprijed, razmišlja čak i o privremenom zaustavljanju razvoja umjetne inteligencije dok ne budemo sigurni da će njihovi efekti biti pozitivni, a rizici upravljivi, dotle Hrvatska država još uvijek ima procedure koje nalažu prženje dokumenata na CD, najavljuje se aplikacija koja će pratiti narudžbe koje građani šalju putem Wolta i drugih digitalnih platformi, valjda ćemo neko od nas dobiti picu ili donijet će nam ministar ili predsjednik Vlade picu doma. U Saboru se popis amandmana u jedan dokument još uvijek slaže na način da se škarama reže papir na kojem su naslovi amandmana, lijepi na jedan list papira, onda se on kopira, skenira i nama šalje u PDF-u. Ili kaže
ministri i vlada koriste javan novac i naručuju softver od cvjećarnica i za nešto što dokazano naprave učenici srednje škole u sat dva posla.